Ova županija broji najveći broj pčelara u Hrvatskoj i ja je svima čestitam. Pčele su najvažnija stvorenja za koncept jednog zdravlja, za zdravlje biljaka, za zdravlje životinja i za zdravlje ljudi i doista su ugroženi kako ljudskom djelatnošću, tako i klimatskim nepogodom. No, ovaj danas smo imali prilike u eteru čuti od nekih oporbenih zastupnika koji nisu dobro pratili naše programe, primjerice, da ulažemo u duhan, a ne ulažemo u sektor pčelarstva u Ministarstvu poljoprivrede. Znači, najprije ne treba raditi na taj način podjele u društvu i među poljoprivrednim proizvođačima. To je pod jedan. Pod dva, u duhan ćemo nastaviti ulagati. Riječ je o proizvodnji koja je koncentrirana. Koncentrirana je najvećim dijelom na istok Hrvatske i radi se o klima koji ne mogu podnijeti različite kulture, a nama je obveza zadržati tu i poljoprivrednika i to ćemo i dalje činiti. Međutim, posve je netočno da Ministarstvo poljoprivrede ne ulaže u sektor pčelarstva, ulaže, a osobito posljednje dvije godine uz podršku Vlade Republike Hrvatske, osim nacionalnog programa za pomoć sektoru pčelarstva, koji je prošle godine povećan i on je povećan za 3 milijuna kuna godišnje, sa 14 za 3, još za dodatno 3 milijuna kuna godišnje. Mi smo vlada koja je reagirala na pomoć pčela u Međimurju, koja je unaprijedila FIS sustav upravo zbog toga i koja je prvi put objavila program potpore male vrijednosti iz državnog proračuna za sektor pčelarstva vrijedan 3 milijuna kuna.